pari uveći vlada, ali evo kažem da mislim što je jedan imao tim za tim. Ja sam već jedne prilike vama to napomenuo nekada u šestom mjesecu, a to je inicijativa koja je isključivo, znači odluka ukidanja jedne odluke koju je donijela skupština, isključila je to, znači ingerencijama skupštine, to je znači ukidanje odluke o sudjelovanju osiguranih osoba u plaćanju troškova zdravstvene zaštite, to jest premije osiguranja i participacije. Skupština županije Zapadno-Hercegovačke je prvi put donijela ovu odluku 2006. godine, što možete vidjeti u Narodnim novinama 1/06. Tada sam ja bio zastupnik oporbe u ovoj skupštini i podržao sam. Zdušno sam podržao to vrijeme, znači tu odluku, jer tada je proračun Zavoda za zdravstveno osiguranje bio nekada na razini 23 milijuna korektivnih maraka. Zatim je ta odluka podržana, donešena je nova odluka 2007. godine, što možete vidjeti u Narodnim novinama 3/07, gdje je izmjenjena, znači sasvim nova odluka, gdje nije bilo više participacije plaćanja u firma doma zdravlja, nego je tada donešena odluka da se uplaćuje ova premija osiguranja od 20 korektivnih maraka, oni su osiguranici, ti odluci imamo i oni koji su oslobođeni. Naravno, ta odluka je doživjela određene neznatne izmjene, znači 2009. 2010. to su nadal nove 3.09 i 5.10, znači nadal nove županije Zapadno Hercegovačke. U to vrijeme proračun je bio Zavod za zdravstveno osiguranje 26, odnosno 29 miliona korektivnih maraka, kada smo imali recesiju, veliku ekonomsku krizu i stvarno je postojala potreba za ovakvu takvu jednu odluku i provođenje odluke participacije. Danas, kad je proračun županije Zapadno-Hercegovačke Zavoda zdravstvenog osiguranja za 2021. godinu 54 miliona korektivnih maraka, odnosno sa rebalansom 57 miliona maraka, smatram da je prestalo potreba za plaćanjem ove, znači, participacije, mogu reći, najugroženije kategorije ljudi, oni koji su potrebiti zdravstvenih ustanova, znači korištenja usluga zdravstvenih ustanova i zdravstvenih djelatnika, znači oni koji su bolesni i kojima je potrebno liječenje. Trošak, odnosno participacija koja se uplaćuje kroz premije osiguranja, to je na razini godine oko 900 tisuća maraka i smatram da na ovih 57 miliona, ako ostane se bez ovih primitaka, ne poreznih, od 900 tisuća maraka, ili da se neće ugroziti na bilo koji način rad Zavoda zdravstvenog osiguranja županije Zapadno-Hercegovačke, jer možda malo racionalnija ona rashodovna strana bi se, sigurno bi se moglo nekim racionalnim pristupom kompenzirati ovih 900 tisuća. Znači ovu inicijativu podnosim predsjedniče skupštine, pošto je to isključivo, znači u nadležnosti skupštine, nije ni vlade, ni samo zavoda, jer ja bih volio da se skupština očituje već na prvoj sljedećoj sjednici, a da Odbor za zdravstvo, socijalnu politiku i stradalnike Domovinskog rata napravi jedan sjednicu i donese zaključak da se prestane sa izdavanjem mojih premija u 2020. drugu godinu do očitavanja sjednice, do očitavanja, znači, skupštine ovog inicijative. Hvala.